Nalazimo se u Fojnici na Malkoću. Malkoć i Fojnica su poznati po prirodnim ljepotama, po šumama, termalne vode, naročito Malkoć koji se izvire dole u naš Reumal. Tačno 3 godine nakon našeg prvog susreta ponovo smo se vratili na čarobni fojnički Malkoč. Mjesto je to koje nas je još tada osvojilo svojom ljepotom, mirom i posebnom energijom prirode, ali i gostoprinstvom naše drugarice Lamije. Sjećamo se kako nas je tada upoznala sa svojim konjima. Pričala o ljubavi prema prirodi i snovima koje je već počela pretvarati u stvarnost. Danas, 3 godine kasnije, Lamija i dalje hrabro korača putem svojih snova. Njena ljubav prema prirodi nije se promijenila, samo je dobila nove oblike. Uz konje koji su i dalje neizostavan dio njene svakodnevnice, sada i drugima pruža priliku da osjete ljepotu ovog kraja kroz glamping, nesebično dijeleći ono što najviše voli – prirodu, mir i život u skladu s njom. Probudili smo se sa kišom, jako lijepo, romantično. I mislim da ljudi koji baš vole prirodu uživaju više tako biti kod nas na glampingu nego plaćati bilo koji skupi hotel. Isplati se to. I malo i da te ujede i komarac, nije nikakav problem. Ovdje dan počinje nježno uz šapat vjetra koji prolazi kroz krošnje i donosi osjećaj potpunog mira. Buđenja su romantična, daleko od gradske buke, a noći posebne pod svodom ispunjenim hiljadama zvijezda. Ipak ono što ovom mjestu daje posebnu čar jesu mirisi koji ga okružuju. Raskošno cvijeće i ljekovito bilje čije se arome stapaju s čistim planinskim zrakom. Svaki udah podsjeća koliko priroda može biti jednostavna, a istovremeno veličanstvena. Mi ovdje baš imamo lijepu mješovitu šumu, zatim borovi su ovdje kod nas najbitniji. Malkoć je mjesto gdje u stvari se isto zove jedna pluća Bosne i Hercegovine, možda i Fojnice. I naši konji, evo jedan primjer, imaju jako izdržljiva pluća i srce. Koliko god drugi treniraju sa svojim konjima, bilo s arapskim konjima, drugim nekim konjima, mi ćemo stalno biti tu kao jedni od pobjednika, pošto naši konji su non stop u dobrom zraku. Znači, zrak je jako bitan da imamo te prestacije koje želimo. A zamislite ljude koji imaju problema sa plućnim organima, kako im ovdje bude fino. Znači, ovdje dođete, boravite, dišete ovaj dobar zrak, mirišete naše kobile, konje, kad prođete, uzemljite se, kobila vas pogleda sa onim prelijepim očima, srce vam puno, ja ne znam, za mene je to neki ultimni boravak i kako ja želim da boravim, tako sam nešto napravila isto i za druge. Ono što je godinama gradila iz ljubavi, Lamija danas nesebično dijeli s drugima. Posebno mjesto u njenoj priči imaju najmlađi, kojima s mnogo strpljenja i pažnje prenosi vrijednosti koje i sama živi. Uči ih da prirodu treba poštovati i čuvati, a prema konjima se odnositi s nježnošću, razumijevanjem i povjerenjem. Karlu sam upoznala prije 3 godine, ona je tad imala 15-16 godina, bila nam je jako mlada. Ona je jahala u svakom konjičkom klubu, hajde kažem 3-4 u Sarajevu i jako je dobar tehnički jahač. A šta sam ja primijetila, šta niko ju nikad nije naučio da komunicira sa kobilom ili sa konjem. I mislim da je to nešto što je ovdje kod nas, kod mene mogla da nauči, da mora surađivati sa kobilom, da ima to povjerenje i da se nekako baš srčano povežu. I na taj način da imaju taj uspjeh u stvari koji želiš da imaš.
dosta vremena provesti s konjima i naučiti ih razumjeti, zato što svi konji imaju različiti karakter i različito se ljudi ophodili prema njima i treba jednostavno znati razumjeti kada se konj boji i kada je nervozan i jednostavno pomoći njemu, a kasnije će on pomoći vama kad ste vi nervozni ili ljuti i nekako ja uvijek kad sam s konjima, uvijek mi je dobro, zaboravim na sve brige i ostalo, jednostavno povežem se s njima i bude mi lijepo. Veza između Karle i konja mnogo je više od običnog druženja. To je posebno prijateljstvo satkano od povjerenja, nježnosti i međusobnog razumijevanja. Dok ona uživa u svakom trenutku provedenom uz njih, čini se da joj i oni na svoj način uzvraćaju istom mjerom, pažnjom, bliskošću i bezuvjetnom ljubavlju. Jednostavno što više vremena provoditi, ne znam, na ispaši s njima, maziti se s njima, jednostavno šetati sa njima, to je jednostavno bitnije od jahanja. Jahanje je zapravo lako naučiti, ali razumjeti konja to nije baš tako lako. Treba se dosta vremena provesti s njima da bi znali razumjeti kada se boji, kada mu je lijepo, kada nije i ostalo. Od prvih svojih koraka bila uz životinje, pogotovo konje, jer su moji imali uvijek po jednog konja i sjećam se i prvog konja kojeg sam jahala i to je bilo baš lijepo i od tada i zbog crtića koje sam gledala kao mala i sve, ta ljubav je samo više vremenom rasla i rasla i nekako više se nisam mogla rastati od njih i svi moji planovi koji su vezani za budućnost nekako vežu se i za konje. Upravo su je empatija, briga za druga bića i želja da pomaže doveli do toga da danas korača prema svom snu da postane doktorica veterine. A dok uči kako liječiti životinje, jednaku pažnju i posvećenost pruža i svojim konjima. S njima provodi svaki slobodan trenutak, pažljivo ih trenira i priprema za endurans utrke, znajući da uspjeh ne dolazi samo iz snage i brzine, već prije svega iz povjerenja koje se godinama gradi. Endurance se još naziva i daljinsko jahanje i to su zapravo trke koje se održavaju u prirodi. Sad imamo 20, 40, 60 km, sve zavisi. To se odredi prema tome koliko su konj i jahač spremni. I zapravo je veoma bitno da konj ima dobru kondiciju zato što imaju veterinarske kontrole na kojima se provjerava puls konja koji ne smije biti preko 64 otkucaja. Ako je preko, onda je konj diskvalifikovan. Ja treniram 1 do 2 puta sedmično sa Kobilom Munom. S njom sam se najbolje povezala od svih konja i ona je definitivno ovdje najbolji konj za sad i nadam se da ćemo dobro proći. U vremenu kada često zaboravljamo koliko su važne i jednostavne stvari, Karla i Lamia nas podsjećaju da se najljepše životne vrijednosti kriju u ljubavi, predanosti i povezanosti s prirodom. A dok zajedno sa svojim konjima grade nove uspomene i ostvaruju snove, sigurno je da će njihova priča inspirisati i mnoge druge da slijede ono što vole.